jeste u unboxing Davorove grapičke. Vidim. Da se dobro vidim? Da. E sad ćemo čarafit. Evo, lijepo smo zarezao. Sada ovdje otvorimo. Izvučemo. Vidi, grapičku van. Kako je lijepo, vidi. Nisi se piše... A se dobro. I sada ovdje otvorimo i unutra je grapička. I onda ovo maknemo, to nam ne treba. Ovo nam isto ne treba. Evo. E sad to unutra ima, nema ništa. Ma CD. Da možeš tvikat i klokat. I šta još imamo tu? Ma nešto... Ima na hrvatskom. Evo vidimo. Evo imaš upute sve kako se ugradi u tvoj kompjuter. Krivo su napisali, treba pisati ugradnja grafičke. I sad ovo maknemo. Sad ja tu uzmem, imam nešto, mislim da je to. Sad to otvorimo. Sad otvaram neke kekse. Ja, i vidi. Ovo snimaj, nem! To, vidiš kako je prelijepo. Vidi kako je prelijepo. Vidi, sad se tresem koliko je prelijepo. Ne, vrti se, vrt. Vrt. I tu. I tu piše Isus. I to je to. I tu ima, nema ništa tu. Ništa. Bez uze. Ćus!